To je žučni žuč? Žuč žučnog mjehura je tjelesna tekućina koju stvaraju jetre i koja prirodno pomaže u probavi masti. Ova tvar može varirati u svom opisu od narančaste do zelene do smeđe ili čak može imati žučkasto smeđu nijansu napravljena od jetra i pohranjena u žučni mjehur, žuč na kraju ulazi u tanko crijevo gdje dijeluje kako bi se razgradile masti koje ulaze u tijelo kada se jede hrana. Žuđ žučnog mjehura sastoji se od nekoliko drugih sastojaka koji se nalaze u tijelu, kao što su žučne soli žučne kese, anorganske soli, sluz, lecitin, kolesterol, bilirubin i voda također poznata kao jetrena tekućina, žuč se nakuplja u tijelu između obroka i privremeno se sprema unutar žučnog mjehura, koji je izravno povezan s jetrom. Na kraju se ova tvar prenosi na tanko crijevo kroz žučnu cjevčicu žuči gdje, tijekom obroka, djeluje kao pomoć u baranju masti. Mogu se pojaviti više struke komplikacije i stanja ako se žučni kanal žučnog mjehura blokira i ne može funkcionirati kako je planirano. Jedno od takvih stanja je žutica, koja se javlja kada blokada rezultira nakupljanjem u krvotog bilirubina, koji je prisutan u žuči. Jedan od najprepoznatljivijih simptoma žutice je žutilo kože i bjeločnica. Neki s ovim stanjem također izvještavaju o općoj nelagodi i svrbi kože. Žutica je također poznata kao ikterus i zahtjeva liječenje kako bi se uklonile blokade i preokrenuli simptomi. Žučni kanal raka žučnog mjehura je ono što se događa kada se tumor razvije u žučnom kanalu. Ti se tumori mogu formirati u gornjem ili donjem dijelu kanala, i pokazati će simptome kao što su bolu u želucu, žutica, gubitak apetita, neželjeni gubitak težine, umor i slabost. Neki također navode osjećaj mučnine i povraćenja s ovom vrstom mraka. Rezultati testa na jetri također će pokazati abnormalnosti kada se počnu stvarati tumori žučnih žučnih mjehura. Rak žučnog kanala žučnog mjehura najčešće pogađa pacijente u dobi od 65 godina ili starije. Kirurško uklanjanje tumora je primarni tretman za ovu vrstu raka, osim ako je u uznapredovalom stadiju gdje operacija ne može pomoći. Kada se to dogodi, liječnici će predložiti da se cijev umetne u kanalu u svrhu vođenja žuči u tanko crijevo. Iako ova methoda ne liječi rak, može pomoći u ublažavanju boli, nelagode i žutice koja je posljedica blokade žučnih kanala.